ostvarit ćemo san. Biti što biti želimo, sretni što radost dijelimo. Na zapad, tamo selimo, na zapad, tom se veselimo. Na zapad, gdje sunce uvijek sja, sretni, mi ćemo ti i ja na dan. Kad je svega nestalo, sve smo mogli mi, samo da si htio ti biti nježan. Tata. Ne može sad. Gospođo. Tata, imam nastup. Ćao. Gospođo. Sve smo mogli mi, samo da si htio ti biti nježan kao nekada. Kako naći put koji vodi do tebe, kako naći mir kad si svega nestalo. Whoa!
sine iselio u Irsku. Tu posla nema, nažalost. Ali ne mislim da je samo to u Baranji, to je i cijela Hrvatska i okruženje. Mladi idu trbuhom za kruh. Treba pokrenuti gospodarstvo, jedino to, ništa drugo. I selo je katastrofa. Od prije rata, kod nas bilo, sad nas je oko 350, 800. Odlaze 2 do 3 obitelji godišnje. U Osječkoj školi Vijenac, koju pohađa samo 216 učenika, to se itekako osjeti. Otišli su potražiti sreću u drugim zemljama, otišli su potražiti sreću u drugim zemljama, otišli su potražiti sreću.